Dr. Marta Staudt, Sociopati susjedstva. Poglavlje 2. Ledeni ljudi, sociopati. Savjest je prozor našeg duha, zlo je zastor. Doug Horton. Dok je Skip odrastao, njegova je obitelj imala kućicu za odmor pored malenog jezerca u brežuljcima Virginije, gdje su provodili dio svakoga ljeta. Ljetovali su tamo od vremena kada je Skip imao 8 godina, pa sve dok nije otišao u srednju školu u Massachusettsu. Skip se radovao ljetima u Virginiji. Tamo nije bilo previše stvari za raditi, ali jedna aktivnost koju je izmislio bila je toliko zabavna da je nadoknađivala sveopći nedostatak uzbuđenja. U stvari, zimi u školi, kada bi bježao od vlastite misli, dok bi neka glupa učiteljica o nečemu tupila i tupila, kad bi vidio sliku sebe kako igra svoju igru pored toplog virđinijskog jezerca i naglas bi se nasmijao. Skip je bio genijalan, zgodan, čak i kao i dijete. Genijalan i zgodan, neprestano bi ponavljali njegovi roditelji i prijatelji njegovih roditelja, pa čak i njegovi učitelji. I zato nisu mogli razumjeti zašto su mu ocjene bile tako osrednje ili, kada je došlo vrijeme, zašto ga je toliko slabo zanimalo izlaženje na spojeve. Ono što nisu znali jest da je Skip od 11. godine izašao s mnogo djevojaka, ali ne sasvim na način na koji su to zamišljali njegovi roditelji i učitelji. Uvijek je postojao netko, obično neka starija djevojka, koja bi spremno podlegla Skipovom laskanju i šarmantnom osmijehu. Često bi ga ta djevojka kriomice dovela u svoju sobu, no ponekad bi on i djevojka jednostavno potražili skriveno mjesto na igralištu ili ispod tribina na bejzbol terenu. Što se tiče njegovih ocjena, zaista je bio izuzetno bistar, mogao je imati sve petice plus, ali dobivati trojke nije iziskivalo baš nikakav trud, stoga je upravo to i radio. Povremeno bi čak dobio i četvorku, što ga je zabavljalo, s obzirom na to da nikada nije učio. Učiteljice su ga voljele, činile su se jednako podložne njegovim osmijesima i komplimentima kao i djevojke i svi su pretpostavljali da će mladi skiper završiti u dobroj srednjoj školi i zatim na pristojnom fakultetu bez obzira na ocjene. Njegovi su roditelji imali dosta novca, bili su mega bogati, kako bi to rekla druga djeca. U nekoliko navrata, kada je imao otprilike 12 godina, Skip bi sjedio za antiknim stolom za pisanje koji su mu roditelji kupili za spavaću sobu i pokušavao izračunati koliko će novca dobiti kada umru. Temeljio je izračune na nekim financijskim izvještajima koje je ukrao iz očeve radne sobe. Izvještaji su bili zbunjujući i nepotpuni, no iako nije mogao doći do točnog broja, Skip je jasno vidio da će jednoga dana biti poprilično bogat. Ipak, Skip je imao problem. Većinu vremena bilo mu je dosadno. Razonode kojima se bavio, čak i djevojke, čak i zavaravanje učitelja, čak i razmišljanje o svome novcu, nisu ga držali dulje od jedno pola sata. Obiteljsko je bogatstvo imalo najviše potencijala kao razonoda, ali nije još bilo pod njegovom kontrolom. Još je uvijek bio dijete. Ne, jedino stvarno olakšanje od dosade bila je zabava koju je mogao naći u Virđiniji. Ljetovanja su bila vrlo dobro vrijeme. Tog prvoga ljeta, kada je imao 8 godina, jednostavno je probadao žabe škarama u nedostatku bolje metode. Otkrio je da može uzeti mrežu iz ribarske kolibe i s lakoćom uhvatiti žabe u blatnim plićacima jezera. Držao bi ih na leđima, probadao im ispupčene trbuhe, a zatim ih okretao na drugu stranu da gleda kako im glupe želatinaste oči umiru dok krvare. Zatim bi bacao leševe u jezero što dalje može i derao se na mrtve žabe u letu. Baš si loše prošla, glupa, govnasta žabo. U tom je jezeru bilo toliko žaba. Satima bi ih mogao ubijati, a svejedno je izgledalo kao da ih za sutra ima još stotine i stotine. Ali do kraja tog prvog ljeta Skip je zaključio da može bolje. Bilo mu je dosta probadanja žaba. Bilo bi tako super da ih digne u zrak,
da ima nešto od čega bi debele migoljavke eksplodirale, a u tu je svrhu imao stvarno dobar plan. Kući je znao dosta starijih dječaka, a za jednoga je posebno znao da s obitelji svakog travnja za proljetne praznike putuje u Južnu Karolinu. Skip je čuo da se u Južnoj Karolini prodaje i lako nabavlja pirotehnika. Skip ga je samo trebao malo potplatiti i njegov prijatelj Tim tamo bi mu kupio nešto petardi i prošvercao ih doma na dnu putne torbe. Tim bi se to bojao napraviti, ali s riječi ohrabrenja od Skipa i dovoljno novca uradio bi to. Idućeg ljeta Skip neće imati škare, nego vatromet. Naći novca po kući nije bilo teško i plan je savršeno upalio. Tog je travnja iznašao 200 dolara za vatrometni paket naziva Barja kosut zvijezdama, koji je vidio u časopisu s oružjem i još 100 dolara da timu zasladi posao. A kada se Skip konačno dočepao paketa, bila je to divna stvar. Odabrao je Barja kosut zvijezdama jer je sadržavao najveći broj naprava koje su bile dovoljno male da stanu ili da skoro stanu u žablja usta. Imao je zbirku sićušnih rimskih svijeća i nešto piškota, što su bile tanke male crvene petarde i hrpa petardi od 3 cm zvanih čarobnjaci i njegova najdraža stvar, nekoliko petardi od 5 cm u kutiji s nazivom Potpuno uništenje, na čijoj se prednjoj strani jasno ocrtavala lubanja s prekriženim kostima. Toga je ljeta u usta uhvaćenih žaba nagurao jednu po jednu napravu, zapalio ih i bacio žabe visoko u zrak iznad jezera. Ili bi ponekad zapaljenu žabu stavio na tlo, pobjegao i s udaljenosti gledao kako životinja na tlu eksplodira. Slike su bile veličanstvene, krv, gnoj, svjetla, povremeno glasak, zvuk i oni šareni oblici nalik na cvjetove. Rezultati su bili toliko divni da je uskoro poželio publiku za svoj genij. Jednog je popodneva namamio svoju šestogodišnju sestru Claire da se spusti do jezera, pustio je da mu pomogne uhvatiti jednu žabu i zatim od nje pred Clairinim očima učinio leteću eksploziju. Claire je vrisnula od užasa i potrčala kući koliko su je noge nosile. Otmjena obiteljska kućica stajala je nešto manje od kilometra od jezera, s onu stranu mirnog luga crnogorišnih stabala od 30 metara visine. Nije to bilo toliko daleko da Skipovi roditelji nisu čuli zvukove eksplozije i mislili su da Skiper sigurno pored jezera baca petarde. Ali, odavno su shvatili da nije dijete koje se može držati pod kontrolom i da moraju jako pažljivo birati borbe. Problem s petardama nije bilo nešto s čime su se odlučili uhvatiti u koštac, čak ni kada je šestogodišnja Claire dotrčala da kaže majci da Skipper diže žabe u zrak. Skipova je majka pojačala gramofon u knjižnici koliko god je mogla, a Claire je pokušala sakriti svoju mačku Emily. Super Skip. Skip je sociopat. Nema savjest, aktivan osjećaj dužnosti temeljen na emocionalnoj privrženosti drugima, a njegov kasniji život, do kojeg ćemo za koji trenutak doći, pruža poučan primjer kako može izgledati inteligentna odrasla osoba bez savjesti. Kao što je teško zamisliti kako bismo se osjećali da uopće nemamo savjest, tako je vrlo teško upotrijebiti maštu da stvorimo točnu sliku takve osobe. Nemoralan i nemaran, završava li odsječen na marginama društva? Prijeti li se neprestano i reži i ide li mu možda pjena na usta kada je tako zakinut za toliko temeljnu ljudsku osobinu? Ne bi bilo teško zamisliti da je Skip odrastao u ubojicu. Možda je na kraju ubio roditelje zbog novca. Možda je i sam loše skončao ili završio u dubinama zatvora najviše razine sigurnosti. Zvuči izvjesno, ali ništa takvo nije se uistinu dogodilo. Skip je još uvijek živ, nikada nije nikoga ubio, barem ne izravno, i za sad nije vidio unutrašnjost niti jednog zatvora.
Naprotiv, iako još nije naslijedio novac svojih roditelja, postaje uspješan i bogatiji od kralja. A da ga sada upoznate, sretnete ga kao neznanca u restoranu ili na ulici, izgledao bi kao svaki drugi dobro dotjeran i sredovječni momak u skupom odijelu. Kako je to moguće? Je li se oporavio? Je li ozdravio? Ne. Iskreno, postao je još gori. Postao je super skip. S prolaznim ocjenama, kad već ne s odličnim, svojim šarmom i obiteljskim utjecajem, Skip je uistinu bio primljen u onaj dobar internat u Massachusettsu, a njegova je obitelj s olakšanjem odahnula, što zbog toga što ga je škola primila, što zbog njegove relativne odsutnosti u njihovim životima. Profesori su ga još uvijek smatrali karizmatičnim, ali majka i sestra su shvatile da je manipulativan i jeziv. Claire bi ponekad pričala o Skipperovim čudnim očima, a majka bi joj uputila poražen pogled koji bi joj rekao: "Ne želimo o tome pričati, gotovo svi ostali vidjeli su samo naočito mlado lice." Kad je došao red na fakultet, Skip je bio primljen na alma mater svog oca i djeda prije njega, gdje je stekao slavu kao partijaner i zavodnik. Nakon što je diplomirao sa svojim uobičajenim prosjekom 3.0, upisao je diplomski studij na manje prestižnoj instituciji, jer je dokučio da je poslovni svijet mjesto gdje bi s lakoćom mogao ovladati igrom i zabavljati se koristeći svoje prirodne vještine. Ocjene mu se nisu popravile, ali doživotna sposobnost da šarmira ljude i navodi ih da čine što želi postala je uglađenija. S 26 godina pridružio se korporaciji Arika, tvrtci koja je radila opremu za rušenje, bušenje i ukrcavanje u rudnicima metalnih rudača. Imao je intenzivne plave oči i očaravajući osmijeh u pravim trenucima, a njegovim se novim poslodavcima činilo da ima gotovo čarovan talent za motiviranje prodajnih predstavnika i utjecanje na ugovore. Sa svoje strane, Skip je otkrio da manipuliranje obrazovanim odraslim osobama nije ništa teže nego što je bilo uvjeriti mladog prijatelja Tima da mu kupi petarde u Južnoj Karolini, a sve vještije laganje dolazilo mu je naravno prirodno kao disanje. Još bolje, Skip i njegova kronična dosada uživali su u pritisku ubrzanog donošenja riskantnih odluka i bio je više nego željan da preuzme velike rizike koje se nitko drugi ne bi usudio. Prije treće obljetnice dolaska u tvrtku, pošao je za bakrom u Čileu i zlatom u Južnoj Africi i s vremenom učinio Ariku trećim svjetskom tvrtkom u prodaju opreme za rudarenje u oknu i u otvorenoj jami. Osnivač Arike, kojega je Skip osobno smatrao budalom, toliko je bio zaluđen Skipom da mu je dao novi Ferrari GTB kao poslovni dar. S 30 godina Skip se oženio s Juliet, krasnom, nježnom, 23-godišnjom kćeri slavnog milijardera koji se obogatio istraživanjem nafte. Skip se potrudio da ga Julietino otac vidi kao genijalnog, ambicioznog sina kojeg nikad nije imao. Skip je vidio svojeg tasta milijardera kao ono što je bio, karta do gotovo bilo čega. A svoju novu ženu, Juliet, vidio je dosta točno kao milu, suzdržanu damu koja će u potpunosti prihvatiti svoju ulogu žene i društvene organizatorice i koja će se praviti da ne zna da je Skipov život ostao jednako lišen osobne odgovornosti i pun nasumičnih seksualnih susreta kao i uvijek. Hodat će mu pod rukom privlačna i ugledna i držat će zatvorena usta. Tjedan dana prije vjenčanja, Skipova majka, koja se već osjećala bliže Juliet nego Skipu, umorno je upitala svog sina: "Taj brak, stvarno je to moraš napraviti od života?" Skip se počeo praviti da je ne čuje, kao što je obično činio, ali zatim ga, na izgled, spopade nešto smiješno i odgovori na njen prigovor s drskim osmijehom od uha do uha: "Oboje znamo da neće ni znati šta joj je snašlo," reče.
Skipova majka na trenutak je izgledala zbunjeno, a zatim zadrhti. Oženjen, društveno osiguran i sa zaradom za Ariku od gotovo 80 milijuna dolara godišnje, Skip je postao direktor svog međunarodnog odjela i dio uprave prije 36. rođendana. Do tada su oni i Juliet već imali dvije djevojčice, čime je javna krinka njega kao obiteljskog čovjeka bila potpuna. Doprinosi poslu imali su određenu cijenu, ali ništa što se nije moglo srediti na troškovno efikasan način. Zaposlenici su se kad žalili da je uvredljiv ili okrutan, a protiv Arike je podignuta tužba kada je tajnica izjavila da joj je slomio ruku dok joj je pokušavao prisiliti da mu sjedne u krilo. Slučaj je riješen izvansudskom nagodbom s 50.000 dolara i nalogom za šutnju za tajnicu. 50.000 dolara za tvrtku nije bilo ništa relativno rečeno. On je bio super skip, a njegov je poslodavac razumio da je vrijedan svojeg troška uzdržavanja. Skip se kasnije u privatnosti osvrnuo na incident. Ona je luda. Sama si je slomila ruku. Natezala se sa mnom, glupa kuja. Zašto se dovraga toliko opirala? Nakon tajnice bilo je još optužbi seksualnog napastvovanja, ali Skip je organizaciji bio toliko vrijedan da bi Arika jednostavno izdala još koji ček svaki put kad bi se pojavio problem, kako bi bili sigurni da su ga se riješili. Drugi članovi uprave o njemu su počeli pričati kao o svojoj primadoni tvrtke. Kako su prolazile godine, primio je subvencije od preko 1 milijun dionica, čime je postao drugi najveći pojedinačni vlasnik dionica, a odmah nakon osnivača Arike. A 2001. u 51. godini Skip je preuzeo položaj izvršnog direktora. Neki od njegovih problema nedavno su postali teži za rješavanje, ali sa svojom uobičajenom bahatošću Skip je siguran da će se dočekati na noge, možda malo previše siguran. 2003. Komisija za vrijednosne papire optužila ga je za pronevjeru. Odbio je optužbu, naravno, a odluka komisije trenutno se iščekuje. Igranje igre. Ne, Skip nije osuđen na margine društva, ne ide mu pjena na usta i još nije u zatvoru. Naprotiv, bogat je i cijene ga u brojnim krugovima ili ga se barem boje, što se izvrsno prerušava u poštovanje. Što onda ne valja s tom slikom? Ili bi pitanje možda trebalo biti koji je najgori dio te slike, središnja mana u Skipovu životu koja ga usprkos uspjehu čini tragedijom i autorom tragedija za silne druge. Sljedeće. Skip drugim ljudima, baš nikome, nije emocionalno privržen. Hladan je kao led. Majka mu je tu da je zanemaruje ili ponekad izaziva. Sestra je tu da se na njoj iživljava. Druge su žene seksualno osvajanja i ništa više. Od djetinjstva čeka da mu otac učini samo jednu stvar, da umre i Skipu ostavi sam svoj novac. Zaposlenici su tu da njima manipulira i koristi ih kao i prijatelji. Žena, pa čak i djeca, namijenjeni su da ih gledaju oči svijeta. Oni su maska. Skip je intelektualno nadaren i izvrstan u poslovnoj igri. Ali njegov daleko najdumljiviji talent, sposobnost je da od gotovo svih krije istinsku prazninu svog srca i da nalaže pasivnu tišinu one nekolicine koja zna. Na većinu nas izgled ima iracionalan utjecaj, a Skiper je od uvijek dobro izgledao. Zna točno kako se treba osmijehnuti. Šarmantan je i spremno ga možemo zamisliti kako laskanjem obasipa šefa koji mu je dao Ferrari, dok istovremeno za njega misli da je budala, a ispod svega toga nesposoban je ikome iskazati zahvalnost. Laže vješto i neprestano, bez ikakvog osjećaja krivnje koji bi ga mogao odati govorom tijela ili izrazom lica.
Seksualnost koristi kao manipulaciju, a svoju emocionalnu ispraznost krije iz raznih uloga. Poslovna superzvijezda, zet, muž, otac, koje su gotovo neprobojne krinke. A ako šarm i seksualnost i igranje uloga nekako zakažu, Skip koristi strah, sigurnu pobjedu. Njegova ledenost suštinski je jeziva. Robert Hare piše, citiram, mnogim je ljudima teško nositi se s intenzivnim, bezosjećajnim ili predatorskim pogledom psihopata. Kraj citata. A nekim osjetljivijim ljudima u njegovu životu, Skipove intenzivne plave oči, one koje njegova sestra smatra čudnima, lako mogu biti oči hladnog lovca koji promatra svoju psihološku lovinu. Ako je tako, rezultat će vjerojatno biti šutnja. Jer čak i ako znate za njega, znate kakvo mu je srce i dokučili ste njegov modus operandi, kako ćete ga razotkriti? Kome uopće možete reći i što biste rekli? On je lažljivac. Lud je. Silovao me je u uredu. Ima jezive oči. Nekad je ubijao žabe. Ali to je vođa zajednice u Armanijevu odijelu. To je Julijetin voljeni muž i otac dvoje djece. Taj je čovjek izvršni direktor korporacije Arika, za Boga miloga. Za što ga točno optužujete i kakvog za to imate dokaza? Ko će zvučati luđe? Izvršni direktor Skip ili njegov tužilac? A njegovu nepovredivost zapečatili su oni kojima Skip treba iz ovog ili onog razloga, uključujući i ljude koji su bogati i moćni. Hoće li ih biti briga što govorite? U svojoj nedodirljivosti i na mnoge druge načine Skip je školski primjer sociopata. Prema riječima američke psihijatrijske udruge ima veću od uobičajene potrebe za podražajima, stoga često poduzima velike rizike i bez grižnje savjesti na to nagovara i druge. Ima povijest nezabilježenih problema s ponašanjem iz djetinjstva koje prikrivaju društvene povlastice njegovih roditelja. Varljiv je i manipulativan. Zna biti impulzivno agresivan, s nesmotrenom bezobzirnošću za tuđu sigurnost, kao što je bilo sa zaposlenicom koja je slomio ruku i s drugim ženama čije se priče nikada neće čuti. Možda jedini klasični simptom koji Skip ne pokazuje jest zloupotreba narkotika. Najbliže tome dolazi s kojim viskijem viška nakon večere. Izuzev toga, slika je potpuna. Istinsko povezivanje s nekime ni najmanje ga ne zanima, uporno se ponaša neodgovorno i nema osjećaja kajanja. I kako se onda sve to okreće u njegovu umu? Što ga pokreće? Što Skip točno želi? Većina nas ima druge ljude da nas motiviraju i ispunjavaju naše žudnje. Ljudi pokreću naše želje i naše snove. Ljudi koji s nama žive, ljudi koji su daleko, voljeni ljudi koji su umrli, naporni ljudi koji ne žele otići, mjesta koja su ispunjena, po koja su postala ispunjena osjećajima zbog ljudi koje smo tamo poznavali, čak i naši kućni ljubimci, sve nam to ispunjava srce i misli. Čak i najpovučeniju osobu među nama definiraju njeni odnosi i obuzeta je reakcijama i osjećajima prema drugim ljudima, antipatijom i privrženošću. Emocionalni interes, romantika, njegovanje, odbijanje i ponovno sastajanje sačinjavaju gotovo svu našu književnost i pjesme. Stvorenja smo preplavljena odnosima, a to je istina koja potiče još od naših predaka primata. Jane Goodall kaže da čimpanze koje je promatrala u Gombeu imaju bogat repertoar ponašanja koja služe da održavaju ili obnavljaju društveni sklad. Zagrljaji, poljupci, tapšanje i držanje za ruke koji služe kao pozdravi nakon razdvojenosti, dugi, mirni periodi opuštenog društvenog timarenja, dijeljenje hrane, briga za bolesne i ranjene, kraj citata. I što bismo onda bili bez naše prajskonske privrženosti drugima?
Očigledno, bili bismo igrači igre koja nalikuje na golemu partiju šaha gdje druga ljudska bića služe kao kule, skakači i pijuni. Jer to je suština sociopatskog ponašanja i žudnje. Jedino što Skip zaista želi, jedino što mu je preostalo, jest pobjediti. Skip ne gubi ni malo vremena u potrazi za osobom koju bi volio. Ne može voljeti. Ne brine se za prijatelje ili članove obitelji koji su možda bolesni ili u nevolji, jer se ne može brinuti za druge ljude. Nije ga briga za druge, stoga ne može uživati u tome da roditeljima ili ženi priča o svojim brojnim uspjesima u poslovnom svijetu. Može otići na večeru s kime god želi, ali ni s kime ne može podijeliti trenutak. A kad su mu se rodila djeca, nije ga bilo strah, ali nije bio ni uzbuđen. U njihovom društvu i njihovom odrastanju ne nalazi nikakvo stvarno zadovoljstvo. Ali, postoji jedna stvar koju Skip može raditi i tu jednu stvar radi bolje nego gotovo itko drugi. Skip je odličan u pobjeđivanju. Zna dominirati. Može prikloniti druge svojoj volji. Kada je bio dječak, žabe su ugibale kada bi on odlučio da trebaju uginuti, sestra je vrištala kad je on to htio, a sada je prešao na veće i bolje igre. U svijetu gdje se ljudi muče samo da prežive, Skip je druge uvjerio da ga učine bogatim prije 30. Od svojih visoko obrazovanih zaposlenika može činiti budale, pa čak i od svog tasta milijardera. Može uznemiriti te inače sofisticirane ljude, a zatim im se smijati iza leđa. Utječe na velike financijske odluke na međunarodnom terenu, većinu takvih dogovora može okrenuti u svoju korist i nitko se ne žali. Ili, ako se netko požali, može tu osobu sasjeći u korijenu sa samo par pažljivo usmjerenih riječi. Može zastrašiti ljude, napasti ih, slomiti ruku, upropastiti karijeru, a njegovi će se bogati kolege pretrgnuti da osiguraju da ne mora platiti kazne kakve bi snašle bilo koju običnu osobu. Vjeruje da može imati koju god ženu hoće i izmanipulirati bilo kojeg muškarca na kojeg naiđe, uključujući odnedavna i sve u komisiji za vrijednosne papire. On je super Skip. Strategije i isplate jedina su mu poznata uzbuđenja, a čitav je život posvetio postajanju bolji u igri. Za Skipa igra je sve, a iako je prelukav da to kaže, misli da smo mi ostali naivni i glupi zato što je ne igramo na njegov način. I to je upravo ono što se dogodi ljudskom umu kada nedostaje emocionalna privrženost i savjest. Život je sveden na natjecanje, a druga ljudska bića ne izgledaju kao ništa drugo doli pijuni koje se pomiče uokolo, koristi kao štit ili izbacuje. Naravno, malo je pojedinaca ravno Skipu po razini IQ-a ili fizičkom izgledu. Po definiciji, većina ljudi, uključujući sociopate, prosječna je po inteligenciji i izgledu, a igre koje igraju prosječni sociopati nisu u istoj elitnoj ligi kao super Skipova globalna natjecanja. Mnogi suvremeni psiholozi, uključujući i mene, sjećaju se kako su prvi puta saznali za psihopatiju iz obrazovnog filma na tu temu, koji smo gledali kao studenti na fakultetu u 70-ima. Tugaljiv studij slučaj iz filma upamćen je kao čovjek s markicama, jer je čitav svoj život posvetio nevjerojatnom projektu krađe poštanskih maraka iz poštanskih ureda diljem Sjedinjenih Država. Nije ga zanimalo posjedovanje maraka, niti preprodaje za novac. Jedina mu je ambicija bila noću izvesti jednostavnu provalu, a zatim potražiti mjesto u blizini poštanskog ureda koji je netom opljačkao, odakle bi mogao promatrati pomutnju prvih zaposlenika koji bi ujutro ušli u zgradu, nakon čega bi uslijedio hitni dolazak policije. Mršav, blijed i nalik mišu, čovjek intervjuiran u filmu bio je sve samo ne strašan.
Inteligencija mu je u najbolju ruku bila prosječna i nikad ne bi mogao igrati Skipovu veliku međunarodnu igru s vrsnim strategijama i suparnicima milijarderima. Ali, mogao je igrati vlastitu igru. A psihološki, njegova jednostavna igra krađe maraka bila je iznenađujuće slična Skipovoj poslovnoj igri. Za razliku od Skipa, planovi čovjeka s markicama bili su nespretni i prozirni i uvijek bi ga otkrili i uhitili. Nebrojeno je mnogo puta bio na sudu i zatim u zatvoru i to je bio način na koji je živio život. Pljačkao, promatrao, išao u zatvor, izlazio iz zatvora i ponovno pljačkao. Ali nije ga to brinulo jer konačni ishod njegovih spletki bio mu je nebitan. Iz njegove perspektive jedino je bitno igrati igru i vidjeti svaki puta barem na jedno sat vremena nepobitni dokaz da on, čovjek s markicama, može uznemiriti ljude. Po mišljenju čovjeka s markicama, moći uznemiriti ljude znači da pobjeđuje i na taj način ilustrira ništa slabije od izvanredno imućnog Skipa što sociopat želi. Upravljanje drugima, pobjeđivanje, privlačnije je od ičega ili ikoga drugog. Možda krajnji korak u dominiranju nad drugom osobom jest oduzeti život, a psihopatski ubojica ili hladnokrvni serijski ubojica prva je stvar koju mnogi od nas zamisle kada mislimo na sociopatsku devijaciju. Izuzev sociopatskog vođa koji preusmjeri put čitavog naroda i odvede ga u genocid ili nepotreban rat, psihopatski ubojica zasigurno je najstrašniji primjer psihe bez savjesti. Najstrašniji primjer, ali ne najčešći. Homicidalni sociopati su zloglasni. Čitamo o njima u novinama, čujemo o njima na televiziji, vidimo ih prikazane u filmu i uznemiruje nas do srži znanje da u našoj blizini postoji sociopatska čudovišta koja mogu ubijati bez strasti ili kajanja. Ali, suprotno uvriježenom mišljenju, većina sociopata nisu ubojice, barem ne u smislu da ubijaju vlastitim rukama. Vidimo to već iz samih statistika. Otprilike je jedan od 25 ljudi sociopat, ali izvan zatvora ili bandi i drugih skupina razorenih siromaštvom i ratom, učestalost ubojica u našem je stanovništvu na sreću daleko manja. Kad se sociopatija i krvožednost nađu zajedno u istoj osobi, rezultat je dramatična, čak i filmska, noćna mora, lik strave koji se čini veći od stvarnosti. Ali većina sociopata nisu masovni ili serijski ubojice, nisu Pol Pot ni Ted Bundy. Umjesto toga, većina su samo stvarni likovi kao i mi ostali i dugo vremena mogu ostati nepoznati. Većina ljudi bez savjesti slični su Skipu ili čovjeku s markicama ili majci koja koristi svoju djecu kao oruđe ili terapeutu koji namjerno oslabljuje samopouzdanje ranjivim pacijentima ili ljubavnici koja zavodi pa manipulira ili poslovnom suradniku koji isprazni bankovni račun i nestane ili šarmantnoj prijateljici koja iskorištava ljude i tvrdi da to ne radi. Metode koje sociopati izmišljaju kako bi upravljali drugima, spletke osmišljene da osiguraju pobjedu, poprilično su raznolike, a samo manji broj uključuje fizičko nasilje. Nasilje je ipak primjetno, a osim ako se ne vrši nad posve nemoćnima, poput djece ili životinja, vjerojatno će dovesti do toga da se krivca otkrije. U svakom slučaju, iako su užasna kad se dogode, okrutna ubojstva nisu najvjerojatnije posljedica nedostatka savjesti. U igri je zapravo stvar. Moguća nagrada prolazi raspon od upravljanja svijetom do besplatnog ručka, ali uvijek je to ista igra, vlast, uznemiravanje drugih, pobjeda. Očigledno, ovakav način pobjeđivanja jedino je što ostaje od međuljudskog značenja kad izostanu privrženost i savjest. Kada se vrijednost odnosa svede na gotovo ništa,
Dominacija se ponekad uspostavlja ubijanjem ljudi, ali češće se postiže ubijanjem žaba ili skupljanjem seksualnih osvajanja ili zavođenjem i iskorištavanjem prijatelja ili izrabljivanjem bakra u Čileu ili krađom markica samo da bi se ljudi ustrčali. Znaju li sociopati da su sociopati? Razumiju li sociopati što su? Imaju li kakav uvid u svoju prirodu ili bi umjesto toga ovu knjigu mogli pročitati od korica do korica i ne vidjeti vlastiti odraz? U mom poslu često mi postavljaju takva pitanja, posebice ljudi čije su živote izbacili iz tračnica sudari sa sociopatima koje nisu prepoznali kao takve dok nije bilo prekasno. Ne znam točno zašto pitanje uvida poprima toliki značaj, osim možda zbog našeg osjećaja da bi ta osoba, ako već prolazi kroz život sasvim bez savjesti, barem trebala biti svjesna te činjenice. Mislim da bi netko, ako je loš, trebao biti opterećen znanjem da je loš. Čini nam se krajnje nepravedno da bi neka osoba mogla biti zla prema našoj procjeni i svejedno se osjećati dobro sama sa sobom. No izgleda da se upravo to događa. Ljudi za koje procijenimo da su zli, većinom nemaju naviku vidjeti išta loše sa svojim načinom postojanja na svijetu. Sociopati su zloglasni po svojoj navici da odbijaju prihvatiti odgovornost za odluke koje donose ili za ishode svojih odluka. Poricanje svijesti da ishodi nečijeg lošeg ponašanja imaju ikakve veze sa samom osobom, uporna neodgovornost, riječima američke psihijatrijske udruge, temeljna je točka dijagnoze antisocijalne ličnosti. Skip je ocrtao taj dio svoje ličnosti kada je objasnio da je zaposlenica koja je slomio ruku zapravo sama sebi slomila ruku kada mu se nije dovoljno spremno predala. Ljudi bez savjesti daju nebrojeno mnogo primjera takvih nevjerojatnih izjava u stilu nisam ja ništa napravio. Jedna od najslavnijih citat je sadističkog gangstera iz Chicaga u doba prohibicije Al Caponea. Citiram, sutra idem u Sankt Petersburg u Floridi. Neka vrijedni građani Chicaga nabave alkohol kako god mogu. Dosta mi je tog posla, nezahvalan je i pun patnje. Najbolje godine života proveo sam kao javni dobročinitelj. Kraj citata. Drugi sociopati ne zamaraju se takvim iskrivljenim zaključivanjem ili nisu na dovoljno zapovjednim položajima da bi itko slušao njihovu suludu logiku. Umjesto toga, kada se nađu pred destruktivnim ishodom koji je očito posljedica njihova djelovanja, reći će glasno i jasno, nisam ja to napravio. I pred svima će se doimati kao da vjeruju u vlastitu izravnu laž. To svojstvo sociopatije čini samosvijest nemogućom i na kraju, kao što sociopat nema istinskih veza s drugim ljudima i veza sa samim sobom u najboljem mu je slučaju labava. Dapače, ljudi bez savjesti imaju običaj vjerovati da je njihov način postojanja na svijetu bolji od našega. Često govore o naivnosti drugih ljudi i njihovim smiješnim skrupulama ili kako ih zanima zašto toliko mnogo ljudi ne želi manipulirati drugima ili čak u službi svojih najvažnijih ambicija. Ili razvijaju i teorije da su svi ljudi isti, beskrupulozni poput njih, ali neiskreno glumataju da imaju nešto mitsko zvano savjest. Po toj potomnjoj pretpostavci, jedini izravni iskreni ljudi na svijetu jesu oni sami, pa su oni stvarni u društvu lažnjaka. Ipak, vjerujem da bi negdje duboko, daleko od stvarnosti, mogao biti zakopan tihi unutarnji šapat koji govori da nešto nedostaje, nešto što drugi ljudi imaju. Kažem to zato jer sam čula sociopate da govore o osjećaju praznine ili čak šupljine.
I kažem to zato jer ono na čemu sociopati zavide i što možda žele uništiti kao dio igre, obično je nešto u strukturi ličnosti osobe sa savjesti, a snažne ličnosti često su posebno na meti sociopata. A najviše od svega, kažem to zato jer su ljudska bića na meti ne sama zemlja niti neki dio materijalnog svijeta. Sociopati svoje igre žele igrati s drugim ljudima. Čak je i uništenje nebodera Svjetskog trgovačkog centra prvenstveno bilo namijenjeno ljudima koji su u njima bili i ljudima koji će gledati i slušati o katastrofi. Ta jednostavna, ali ključna opaska daje naslutiti da u sociopatiji opstaje neko urođeno poistovjećivanje s drugim ljudskim bićima, veza sa samom vrstom. No, ta tanka urođena poveznica koja omogućuje zavist jednodimenzionalna je i sterilna, posebno kada se usporedi sa širokim spektrom složenih i snažnih emocionalnih odgovora koje većina ljudi gaji jedni prema drugima i prema ljudskim bićima kao skupini. Ako je jedino što ste ikada osjećali prema drugoj osobi hladna želja da pobijedite, kako biste razumjeli značenje ljubavi, prijateljstva, brige? Nikako. Samo biste nastavili dominirati i poricati i osjećati se nadmoćno. Možda biste ponekad osjećali neku prazninu, slab osjećaj nezadovoljstva, ali to je sve. A uz svesrdno poricanje svog utjecaja na druge ljude, kako biste razumjeli tko ste? Ponovno, nikako. Kao i sam super skip. Super skipovo ogledalo govori samo laži. Zrcalo mu ne pokazuje ledenost njegove duše, a skup koji je za djetinjih ljeta sakatio žabe pored inače spokojnog Virđinijskog jezera, s vremenom će poći u grob bez da shvati da mu je život mogao biti pun smisla i topline.